Evo, pitamo vas, rezultat 54% prema DIP-u, kako komentirate? Dobro, trend je dobar, pričekajmo još uvijek 10 sati kada se, dakle, će imati malo veći uzorak. Mi smo sada zadovoljni, dakle, kampanja je bila dobra. Zahvaljujem svim građanima Republike Hrvatske koji su izašli na izbore i onima koji su glasali i za Zorana Milanovića i za Kolindu Grabar-Kitarović. Drago mi je da su pobijedili stavovi Republike i da će Hrvatska biti jedna prava republika. Vi ste jedini za sad ovako oprezni sa nepotpunim rezultatima. Mislite li da se može još dosta toga promijeniti? Koliko i zbog čega? Pa ja bih bio ko talijanska nogometna reprezentacija 80. godina, dakle uvest ćemo Franka Barezija, 88. minuta i vodimo 2-0, ali pričekamo kraj nogometne utakmice. Recite, je li ovo rezultat, ovaj dosadašnji, pokazatelj zapravo otpora i protesta građana prema HDZ-u ili je zapravo Zoran Milanović uspio pridobiti ih na pozitivnom kampanju? Ima tu svega, dakle ima i otpora prema HDZ-u, ima jedne osobnosti Zorana Milanovića koji je ipak sa svojim stavom, sa svojim državničkim stavom uspio pridobiti jedan dio Hrvatske koja možda ne izlazi na izbore ili onima koji pripadaju jednom strogom centru, a takvih ima bar 7-8% u svim europskim zemljama. Mislim da je to jedna pobjeda zapravo Republike, dakle pobjeda državništva, pobjeda jedne bolje i sretnije Hrvatske. Vidjeli smo jutros slike sa birališta iz Mostara. Kako komentirate? Vidjeli smo slike birališta danas iz Mostara. Kako komentirate? A gledajte, i oni imaju pravo na glasanje, oni imaju hrvatsko državljanstvo. Ali ja uvijek kažem da je dobro da o predsjedniku Hrvatske, dakle, odlučuju građani Republike Hrvatske, oni koji žive u Hrvatskoj. Dakle, to ne znači da treba njima umanjivati prava, ali je bolje za razvoj društva da oni koji žive u Hrvatskoj, koji plaćaju porez u Hrvatskoj, zapravo i odlučuju o predsjedniku Hrvatske. Vidite li se vi kao u nekoj ulozi na Pantovčaku ako se dogodi? Ne. Ja sam potpredsjednik Sabora i ostaću potpredsjednik Sabora do kraja mandata. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala i vama. Marina, hvala ti. Možemo reći i da se Zoran Milanović oglasio, ali samo na društvenim mrežama.